U proljeće te 1991. Mario Kolarić napravio je đački spomenar maštajući o prijateljstvima i prvim ljubavima. U njega se upisao i njegov bratić Dario. Pola godine poslije, 12-godišnji Mario i 11-godišnji Dario bili su mrtvi. Poginuli su istog dana od iste granate. Zapravo lijepo je vidjeti rukopise njihove. Nakon toliko godina, kad sve manje tih uspomena je ostalo i sve manje toga ima, onda neki pisani trag bili su tu. Posljednje ljeto Marijeva kratkog života proveli su na moru s drugom vukovarskom djecom. Potom su vraćeni u grad koji više nikad neće biti isti. Ulice su bile puste, pucnjevi su se čuli. Iz kuće sam vidjela vojsku kako puza, kako se skriva, nešto onako, ko da gledaš film. Pokušali su izaći iz Vukovara, ali nisu uspjeli. Dani i noći postali su jednaki, samo strah i užas. U glavi mi je rušenje crijepova, taj zvuk ili razbijenog stakla. Uzbune više nije bilo uopće mogućnosti, nije bilo struje, nije bilo vode, nije bilo više ničega. 29. listopada sve je bilo nekako tiho. Mama, tata i Mario su sjedili na podu. Mariju je maltene, glava bila u maminom krilu. I onda kaos. Udarac projektila u zid pokraj kojeg su sjedili. Sjećam se da sam sva zatrpana prašinom, da se pokušavam ustat, čujem mamu da doziva Marija, da ga doziva, Mario je vikala. Teško ozlijeđena Anita posljednje sjećanje na brata ima iz vukovarske bolnice. Pretpostavljam da su ga vozili u salu. Ne znam da li je to moja želja ili nešto. Ja sam njega pozvala da se okrenuo. On je iskrvario zapravo, koliko znamo, na tom operacijskom stolu. Da je ostala bez brata i bratića saznala je u bolnici s radija. Bio je izvještaj iz Vukovara, rekli su njihova imena, ime i prezime jednog i drugog, da su poginuli tog i toga dana. Sama nisam mogla plakat, šok. Kretala sam glavu, jedna, druga strana, Mario, Dario. Otac je uspio izaći sa zadnjim konvojem ranjenika, Anita naknadno s majkom. Pogled na razrušeni grad bio je bolan. Ali onaj osjećaj da ću se vratiti, da se moram vratiti. I znati da Mario i Dario ostaju. Nismo ih vidjeli. Ne znamo točno ni gdje su. Gdje su njihove tijela ostavljena, ne znamo ništa. Posmrtne ostatke veselog dječaka koji je volio pse i golubove, obitelj je poslije ekshumirala iz Vukovara pa prenijela na groblje u Virovitici gdje i danas žive. Anita radi u Zagrebu kao medicinska sestra. Mislim na sam dan svatova. Svakoj ženi najsretniji dan u životu. Najsretnija bi trebala biti. Ja sam i taj dan razmišljala kako nema njega da otpleše sa mnom. Koliko bi bilo drugačije da je on tu. Vukovar, grad u kojem 1991. djeca nisu imala radost odrastanja, a neka od njih ni privilegij života. U brutalnim egzekucijama na Ovčari ubijena su 3 dječaka, Igor Kačić, Dragutin Balog, Tomislav Baumgartner. 16-godišnji Siniša Rajković zadnji put je viđen na Veleprometu. Njegovi posmrtni ostaci do danas nisu nađeni. Podatke o 34 ubijene vukovarske djece u knjizi Mama, ne vidim nebo skupila je spisateljica Ani Galović. Priču o Martini Štefančić, 4-godišnjakinji ubijenoj u pidžami u svojem domu u Borovu Selu, ne može zaboraviti. I u gluho doba noći 21. ožujka 1992. godine 4 naoružanih počinitelja ušli su u kuću Štefančić. Prvo su pucali u strica Željka koji je naravno pao u nesvijest. Oni su mislili da su ga zapravo ubili
I tada su počinili taj strašan zločin gdje su ubili i baku, odnosno majku Bernardicu i malu Martinu. Počinitelji nikad nisu pronađeni. U proljeće 1992. ubijena je cijela obitelj Pakšec, otac, majka i 2 sina, jedan od 16 i jedan od 12 godina. Prvo je ubijen otac. Majku Anu i dječake su autom odvezli u susjednu ulicu gdje su u jednom bunaru u kojem su već vjerojatno, tada su se već tu nalazili neki ubijeni ljudi, znači već je bila masovna grobnica, tu su ubili obojicu dječaka i majku i bacili ih u bunar. Kasnije su se vratili po tijelo oca kojeg su također bacili u isti bunar. Uz ubojstva na Ovčari, smaknuće obitelji Pakšec jedino je sa sudskim epilogom, ali u Srbiji. Osuđenici služe kazne od 40 godina zatvora. Su samo djeca bili. S pravom na život, na djetinjstvo, sve im je oteto. I nama, i njihovim obiteljima, svima. Su samo nestali bezrazložno. Toliko toga su mogli biti, a skončali su na užasne načine bez razloga. Vukovarska djeca, žrtve rata, bezumlja i besmisla.